Sad smo u završnoj fazi, znači pripremamo za drvenu krovnu konstrukciju i panele. Sjećam se svog prvog dana na gradilištu. To je bilo na gradilištu u Koprivnici, kotlovnica na biomasu. Došla sam na situaciju malo nespretnu, imali smo problem na gradilištu, kolega radnik, to je poslovođa, si je nespretnim okolnostima odrezao prste na cirkular, tako da mi prvi dan na gradilištu nije ostao u dobrom sjećanju. Bilo je problema, morali smo rješavati situaciju, policija je došla, tako da je bilo, prvi dan je bio stresan na gradilištu. Jesu, dok sam došla na prvo gradilište, to sam kasnije saznala, a neće ona kada je došla na gradilište, neće ona izdržati niti mjesec dana, dok su vidjeli da to nama ide, da nema nikakvih problema nama curama voditi jedno gradilište. Ali morate biti spremni na sve. To je užurbani tempo, briga za svaki detalj, planiranje unaprijed, tjednima, mjesecima. Selo Nosača se zatvara sa tom kutijom. Da, znači svaki će se ono morati odložiti sa svi strana? Ne, doći će pod konstrukcija koja se udaljila za jednu tu udaljenost. Kad da, se odpali Nosači i ravno ide pješačke, pošto tu niti može netko prići, niti niš, niti bude to gore baš neka pješačka zona, pošto postoje staze kod se bude išto. Tu imate opet kaskadu onu potpornog zida. Niti može ko preskočiti, niti se ne smije tu podati. Do sad nije često praksa vidjeti tako mlade, mlade inženjerke na gradilištu, ali nije ni rijetkost. Drago mi je što u posljednje vrijeme se više mladi djevojaka upisuje građanski fakultet i kreće u tom smjeru. U tvrtki Radni Dede Križevci od 360 ukupno zaposlenih, zaposleno je 49 žena. Od tih 49 zaposlenica, 9 ih radi na gradilištu kao inženjerke gradilišta ili pomoćnice inženjera gradilišta. Sam ja studirao dosta manji broj žena. Znači, pojavi se uvijek postoji nekakav postotak, znači da li to ne znam 20 ili možda 25% žena u odnosu na muškarce, ali većina žena završi u projektiranju. Malo žena ide u smjeru operative, odnosno vođenje gradilišta. Prva reakcija ono, pa kako će to sve funkcionirati, pa da li će imati razumijevanja za sve ove naše pitanja, koliko će imati strpljenja, znači da li ćemo moći tako fino, glatko surađivati? Dok jednog dolazi s X-Deck, dolazi sve ostalo. Onda bi prvo rješavali te kutije, došli bi se ranije te po konstrukciju raditi, djevove bi složili, a onda... Pa, suradnja nam je jako dobra. Žene naspram muškaraca imaju više razumijevanja i lakše je s njima komunicirati. Pa, bilo je situacije na gradilištu kada su došli novi radnici od naših kooperanata koji nisu bili upoznati sa rukovodstvom gradilišta, da se desi da kada prođemo oni zafučkaju, dobacuju komentare pa se okrećem da li to su naši radnici, ne, to su bili od kooperanata. Međutim, kada su oni shvatili tko je prošao kraj njih, zašute i shvate i više se nisu ponavljale takve situacije. Kolegice su također jako uspješni rukovoditelji gradilišta, rukovode sa tesarima, zidarima i drugim građevinskim radnicima koji su najčešće muškarci, ali nije se tu nikad pojavljivalo problema. Mislim da čak u nekim aspektima imaju i veći autoritet. Svejedno nam je, jer je muško ili ženski šef gradilišta, glavno da se razumije u svoj posao. Što se tiče same Valentine, surađujemo od početka ovog projekta. Valentina je voditelj ovog gradilišta, ispred tvrtke Radni Križevci. Sjedno sam surađivati, volim surađivati sa ženama, žene su vrlo pedantne u uvođenju dokumentacije, vrlo su odgovorne i na to će mogu samo pohvaliti, znači da je barem što više takve žene kao što Valentina.
Najteže u ovome poslu je što se uz same projekte treba imati i znanje o samom izvođenju, rješavanje detalja koji nisu ili kvalitetno riješeni ili nisu riješeni projektom, da se na licu mjesta dogovori, da gradilište ne čeka, da nam rokovi ne teku. A najljepše u ovome poslu je komunikacija sa dečkima, sa ljudima, sa investitorima. I na kraju svega vi napravite neki objekat, nešto novo, pružite sredini što vas na kraju i veseli. Svojim kolegicama koje žele postati i koje već rade na tom poslu, želim savjetovati da bi ih shvatile kao ravnopravne i autoritetne osobe na gradilištu, da budu čvrste, odlučne, sigurne u sebe, da si ne dopuštaju omalovažavanje i vrijeđanja od strane drugih na gradilištu.